Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aure Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti o 10 najgorih namirnica koji značajno pogoršavaju upale u vašim zglobovima. Jer mi danas kada govorimo o samim upalama zglobova, govorimo o izuzetno učestalim oboljenjima, specijalno u osoba iznad 40, 50, 60 godine i pa nadalje. U suštini problema je najčešće oštećenje naših hrskavica, pa posljedice svega toga nastaju oni bolovi, otekline i slično, što vam ja izuzetno dobro znam u svojoj ordinaciji, jer zadnjih 23 godine svaki dan radim sa pacijentima sa ovim oboljenjima. I ono što vi morate biti svjesni, hrana koju vi konzumirate ima izuzetno utjecaj na zdravlje vaših zglobova. Ukoliko jedete hranu koja je zdrava za vaše zglobove, vi imate najbolju šansu da dočekate starost sa potpuno zdravim zglobovima. S druge strane, ukoliko konzumirate namirnice, specijalno ove koje ću vam danas reći, u najvećem broju slučajeva značajno pogoršavate situaciju sa vašim zglobovima, što po svim mogućim aspektima bi trebali izbjegavati. Broj 1 namirnica koja morate se u potpunosti kloniti bit će vam šećeri. Nažalost, ovo što ću vam ja danas reći, veliki broj osoba konzumira na dnevnoj bazi i morate mi biti svjesni, apsolutno sva istraživanja su u potpunosti jasna, namirnice koje konzumirate i ove koje ću vam reći upravo to rade. Šećeri vam djeluju izuzetno upalno u vašemu tijelu i vašem organizmu, što konkretno znači slatkiši, slastice, recimo slatka pića, sve što možete zamisliti što u sebi ima dodanog šećera u izuzetno velikom broju slučajeva pogoršava situaciju sa vašim zglobovima. Dakle, namirnica broj 1 koju morate izbjegavati to su šećeri. Namirnica broj 2 koja izuzetno loše djeluje na upale vaših zglobova bit će vam prekomjeran unos soli. Nažalost, sol kao takva u normalnim količinama je bitna za naše funkcioniranje. Međutim, prekomjerno konzumiranje soli, a vi to možete izuzetno lako napraviti da uopće toga niste svjesni, značajno pogoršavate upale u vašim zglobovima. Jer što se događa? Veliki broj namirnica u sebi ima prekomjernu količinu soli i vi njih konzumirate uopće ne shvaćajući da se ta sol u prekomjernim količinama zapravo nalazi u namirnicama, to jako morate mi voditi računa. Čitajte etikete one koje kupujete namirnicama u trgovini i onda ćete biti na najboljoj perspektivi saznanja što smijete, što ne smijete konzumirati. Dakle, prekomjeran unos šećera, prekomjeran unos soli. Na trećem mjestu će vam biti, morate mi izbaciti namirnice specijalno do prerađenog crvenog mesa. Kada govorimo o crvenom mesu, pogotovo ono meso koje obiluje zasićenim mastima, itekako povećavaju razinu upale u našemu tijelu i našem organizmu, što itekako moramo voditi računa. Dakle, prerađeno crveno meso, što znači kobasice, slanine, šunke, hrenovke ili kako god, je izuzetno upalno, nažalost, za naše tijelo i za naš organizam. Četvrta namirnica koju bi trebali itekako izbjegavati, dakle, to su namirnice krcate sa omega-6 masnim kiselinama. O njima sam već puno puta pričao na mome kanalu, imate ih jako puno namirnica koje su krcate omega-6 masnim kiselinama i one kao takve u malom omjeru su za naše tijelo i naš organizam sasvim u redu. Međutim, mi kada konzumiramo enormne količine namirnica koje su bogate omega-6 masnim kiselinama, izuzetno upalno djeluju na naše tijelo i naš organizam. I upravo iz toga perspektive omega-6 masne kiseline se nalaze jako puno u recimo suncokretovom ulju, ulje od kanole, u raznim vrstama čak orašastih plodova, ulje šafranike, kukuruzno ulje, soja i slične vrste proizvoda. Dakle, omega-6 masne kiseline i masti koje se nalaze, mi njih zapravo nazivamo nezdrave masnoće, su nam itekako loše. Dakle, rekli smo sva ona moguća suncokretovo ulje, repičino ulje, ulje od šafranike, recimo majoneza, margarini i slično su vam krcati omega-6 masnim kiselinama, itekako morate voditi računa. Dalje što ću vam reći, morate mi izbjegavati mliječne proizvode, specijalno mliječne proizvode koje u sebi imaju dodanog šećera.
Nažalost je situacija takva kakva je. Mi nemamo nikakvih problema kad konzumiramo organski proizvedene mliječne proizvode, međutim, apsolutno velika većina, ali skoro svi proizvodi mliječnog tipa su prerađeni proizvodi koji su nastali od zapravo mlijeka, od dakle samih goveda koji su već same po sebi već problematične, a tijekom proizvodnje pravljaju vam se razni mliječni proizvodi. Specijalno mliječni proizvodi sa visokim udjelom masti i sa visokim udjelom šećera u svom sastavu, opet itekako velika većina toga je, morate mi čitati etikete da bi bili sigurni što se zapravo događa. Dalje što morate mi izbjegavati, biti će vam konzervirane namirnice. Dakle, praktično sve što je konzervirano u dućanu koje kupujete u sebi je krcato sa umjetnim bojilima, konzervansima, raznim vrstama dodataka, da ne kažem šećerom, soli, nezdravim masnoćama i puno toga. I izuzetno upalno djeluje za naše zglobove, jako mi vodite računa o tome, dakle, konzervirani proizvodi. Dalje što ćemo reći, apsolutno morate mi izbjegavati rafinirane prerađene ugljikohidrate, specijalno na bazi bijeloga brašna, bijele riže i zapravo sve vrste proizvoda, najčešće što se tiče ovoga specijalnog bijeloga brašna. To su peciva, bijeli kruh, recimo pice, hamburgeri i slične vrste proizvoda koje mi nazivamo rafinirani prerađeni ugljikohidrati, jer u najvećem broju slučajeva to se konzumira sa bijelim brašnom, pa unutra imamo nezdravih masnoća, pa imamo šećera, pa imamo soli. Sve se to iskombinira u jednom proizvodu koji se naziva pecivo, rekli smo kruh, ne znam druge vrste ovakvih, dakle, pekarskih proizvoda, jako morate mi voditi računa. Dakle, rafinirani prerađeni ugljikohidrati moramo izbjegavati. Dalje, apsolutno konzumiranje alkohola izuzetno upalno djeluje na naš organizam i specijalno na naše zglobove. Imamo u samome alkoholu velike količine, dakle, specijalno šećera i ostalih situacija koje nama izuzetno djeluju negativno na naše tijelo i na naš organizam, i tekako mi morate voditi računa o tome. I još nešto se jako interesantno događa. Ukoliko mi volite konzumirati prženu hranu, visoko termički obrađenu hranu ili roštiljanu hranu, jako morate voditi računa da to mi jedete na potpuno minimumu. Jer i pržena i termički visoko obrađena hrana i roštiljana hrana, nažalost, izuzetno upalno djeluje za organizam. Morate ju itekako izbacivati. I još ću vam zadnje reći danas, dakle, hrana koja je bogata sa glutenom. Gluten je protein u žitaricama poput pšenice, ječma i raži, i neka istraživanja su otkrila da upravo gluten itekako potencira probleme sa samim artritisima. Što znači konkretno u suštini problema artritis, ili uvijek govorimo o nekoj upali zglobova. Nažalost, gluten kao takav se nalazi u velikom broju namirnica. Gluten u zadnje vrijeme predstavlja jako veliku problematiku. Imate izuzetno veliki broj namirnica koji su savršeno zdravi za vaše tijelo i za vaš organizam. Na mom kanalu sam o tome, ne znam, desecima videozapisa pričao, zato molim vas, ovo su najgore namirnice za vaše upale zglobova. Vi ako njih redovito konzumirate, vaša situacija će ići prema gore, što naravno nikako ne želite ukoliko vam je stalo do zdravlja vaših zglobova. Svi moji dragi gledatelji, preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća videozapisa koju sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod videozapisa da se pretplatite na moj kanal i postati ćete dio jedne velike zajednice mojih dragih pratitelja i gledatelja iz cijeloga svijeta. Ja kao i uvijek svaki dan ću se potruditi dati vama nove zdravstvene informacije koje će poboljšati vaše zdravlje. Hvala što me pratite do druge teme, lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, vi koji patite od bolesti zglobova, imate nešto što se naziva artritis, osteoartritis, artroza. Možda imate oboljenja koljena, možda imate oboljenja kukova, kralježnice ili bilo kojeg drugog zgloba vašeg tijela i vašeg organizma, jer bolesti zglobova su danas izuzetno učestale, posljedica ovoga načina života koji mi danas naravno živimo. A svi vi koji želite si dati šansu za najbolje liječenje vaših tegoba bez ikakvih nuspojava i na potpuno siguran način, dođite ovdje kod mene u ordinaciju.
Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta i jedna od onih mojih uskih specijalnosti je upravo trajno liječenje vaših oboljelih zglobova. U mojoj ordinaciji ćete dobiti najbolje oblike fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa kompletnom edukacijom vas, od mene osobno, o najboljim režimima prehrane, najboljim dodacima prehrani i generalno promjenom vašeg načina života koji će osigurati da vaši zglobovi budu trajno izliječeni bez ikakvih nuspojava. I svi vi naravno koji želite doći kod mene u ordinaciju, kontaktirajte moj Aura centar na ove naše brojeve telefona iz inozemstva ili kontaktirajte moj Aura centar na ove brojeve telefona iz Hrvatske. I sve što trebate doći ovdje kod mene u Valpovo, ja ću ovdje vama svima osigurati jedan krasan smještaj i mi svi zajednički ćemo se potruditi da trajno sigurno izliječimo vaše bolesti i oboljenja vaših zglobova, jer vi to na kraju krajeva u potpunosti zaslužujete.